Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Pratite još jedno izdanje Ritma dana. Kao i svakog radnog dana, iz ovaj 6. rujan za vas smo pripremili najzanimljivije događaje koji su obilježili ovaj dan. Pa pogledajmo današnje priče. U današnjem izdanju Ritma dana gledajte. Premijer Republike Hrvatske Andrej Plenković u dvodnevnoj posjeti Mostaru. Održana konferencija za medije na temu Početak školske godine. Svečano otvorena pučka kuhinja Fra Didaka Buntića. Dodijeljeni certifikati prvoj generaciji studenata u BiH za ANSYS software. Donosimo i aktuelnosti iz svijeta sporta, a saznat ćemo i kakvo nas vrijeme čeka sutra. Osjetite ritam dana. Ostanite sa nama do kraja emisije. A prije nego pogledamo ove priče, kolegica Adna Mrgan za vas je izdvojila vijesti koje su obilježile ovaj dan u gradu i regiji. Dobar vam dan, poštovani gledaoci. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić dolazi sutra u zvaničnu dvodnevnu posjetu Bosni i Hercegovini, gdje će se sastati sa najvišim zvaničnicima BiH. Kako je najavljeno, Vučić će posjetiti i istočno Sarajevo u Republici Srpskoj, gdje će se sastati sa gradonačelnikom i načelnicima općina u sastavu tog grada. Zvaničnici BiH očekuju mnogo od Vučićeve posjete Sarajevu. Predsjedavajući predsjedništva BiH Dragan Čović izjavio je da očekuje mnogo od Vučićeve posjete Sarajevu, jer postoji mnogo otvorenih pitanja između ove dvije zemlje. Predsjedavajući vijeća ministara Denis Zvizdić izjavio je da očekuje od Vučićeve posjete Sarajevu da doprinese jačanju ekonomske saradnje, uklanjanju nevidljivih carinskih barijera kao i unapređenju protoka roba, ljudi i kapitala između ove dvije zemlje. Zvanično Sarajevo smatra da bi Vučićeva posjeta Bosni i Hercegovini trebala da bude prekretnica za novi put u odnosima BiH i Srbije. Odlukom vijeća ministara državnom revizoru Draganu Vrankiću i predsjedniku Ustavnog suda BiH Mirsadu Čemanu, kao i uposlenicima ovih institucija, su ukinuta ograničenja za troškove reprezentacije, telefona kao i nabavke i korištenja automobila. Nakon što je vijeće ministara promijenilo pravilnike, ustavni suci i državni revizori će od sada sami određivati koliko novca mogu potrošiti na telefone, usluge reprezentacija, odnosno hranu i piće, te vrijednost službenih auta i način na koji će ih koristiti. U ime grada Mostara, Predrag Šupjeglav, načelnik odjela za organizaciju pravne poslove, civilnu zaštitu i vatrogastvo grada Mostara, uručio je opremu predsjedniku Seuha doktoru Davoru Kozomari. Oprema se sastoji od dva čamca različite veličine s motorima odgovarajuće snage i ostalom pratećom opremom. Vrijednost nabavljene opreme je oko 40.000 konvertibilnih maraka, a služit će članovima Seuha za izvođenje obuke i pripremi za djelovanje u eventualnim situacijama prirodne i druge nesreće. Na magistralnoj cesti M17 prema Buni automobil marke Peugeot se zapalio u vožnji, a tragedija je izbjegnuta brzom reakcijom vozača koji je imao protupožarni aparat u automobilu i mještana koji su priskočili u pomoć. Povrijeđenih nema, iako su se u automobilu nalazile 3 osobe. Danas je planiran povratak prve grupe hadžija iz Bosne i Hercegovine. Tokom naredna 3 dana bosanske hadžije u grupama se vraćaju u domovinu. Ove godine hadž je obavilo 1730 hodočasnika iz BiH. Za njih je Ured za hadž i umru Rijaseta Islamske zajednice u BiH osigurao 40 vodiča, a o zdravlju hadžija brinulo se 12 medicinskih radnika, 6 doktora specijalista i 6 medicinskih tehničara. Pratili ste vijesti, hvala vam na pažnji, doviđenja. Premijer Republike Hrvatske Andrej Plenković boravi u dvodnevnoj posjeti Mostaru. Nakon što je sinoć prisustvovao otvorenju pučke kuhinje u Dompesu, danas se uputio u obilazak Hrvatskog dokumentacijskog centra Domovinskog rata u Bosni i Hercegovini i Sveučilišne kliničke bolnice Mostar. Ovim dvjema posjetama premijer Plenković završio je posjet našoj zemlji. Na početku drugog dana svoje posjete našoj zemlji, premijer Republike Hrvatske Andrej Plenković je posjetio Hrvatski dokumentacijski centar Domovinskog rata u Bosni i Hercegovini. Nakon posjete centru, Plenković je kazao kako centri poput ovog doprinose pomirenju svih naroda u Bosni i Hercegovini.
Na pitanje predstavnika medija zašto nije došao u Sarajevo nego u Mostar, Plenković je odgovorio kako je činjenica da je njegov prvi službeni posjet nakon što je postao premijer Republike Hrvatske bio posjet Sarajevu. Podsjetio je i na zajedničku sjednicu koja je održana u julu mjesecu, a koju su zajednički upriličile vlade naše zemlje i Hrvatske. Činjenica da sam ja danas već, otkad sam premijer, sedmi put u Bosni i Hercegovini, ja mislim da govori zaista koliko je Bosna i Hercegovina Hrvatskoj važna, koliko mu podupiremo i reformske napore i želimo rješavati neka otvorena pitanja, što je normalno, njih ima svih ovih godina koje su iza nas, ali prije svega ta jedan afirmativni pristup, čvrste potpore, podrške, razumijevanja koji gajim, koji sam gajio u različitim drugim ulogama prije nego što sam postao predsjednik vlade, imamo jedan jedinstven stav i na tome ćemo raditi. Afera Agrokor posljednjih mjeseci potresa hrvatsku političku scenu, a budući da široku mrežu poslovanja Agrokor ima i u Bosni i Hercegovini, pojavile su se određene špekulacije da je povjerenik u Agrokoru Ante Ramljak u ruke američkih povjerioca predao izvorišta Jamnice i zemljišta niza poljoprivrednih kombinata koji su u Agrokorovom vlasništvu. Plenković je ove tvrdnje kategorički odbacio. Ne. Dakle, kada se oformila izvanredna uprava, bilo je jasno da je ključni trenutak novo povjerenje. A novo povjerenje je doneseno prema kompaniji upravo novim zakonom, postavljanjem izvanredne uprave i u vrlo kratkom roku omogućavanjem da kompanija u takvim poteškoćama u tom trenutku dobije nove vjerovnike i svježe financiranje. Od tog svježeg financiranja namireni su mnogi dugovi dobavljača, OPG-ova, svih onih koji su bili izloženi u poslovnom odnosu s Agrokorom i to je jedan normalan proces. Nakon posjete dokumentacijskom centru premijer Plenković je obišao sveučilišnu kliničku bolnicu gdje se sastao sa direktorom klinike Antom Kvesićem. Kvesić je Plenkoviću ukazao na probleme sa kojima se ova ustanova susreće, dok je Plenković istakao spremnost da vlada Republike Hrvatske u okviru svojih mogućnosti pomogne u rješavanju nagomilanih problema u ovoj ustanovi. Mi smo iznijeli i naše probleme koje mi sami ne možemo riješiti i očekivanja za pomoć, a to je pomoć Hrvatima u Bosni i Hercegovini. I u tom pravcu imamo raspoloženje i želju, a o mogućnostima ćemo malo za neko drugo vrijeme. Ja vjerujem da je premijer dobro razumio naše probleme i da će imati potporu. Vlada Republike Hrvatske u proteklim godinama nalazila načina da podrži određene projekte. Vjerujem da ćemo u okviru naše šire suradnje i potpore i po ovom pitanju naći načina da pomognemo rješavanje određenih financijskih pitanja. Plenković je u toku posjete kliničkoj bolnici Kvesiću čestitao 20. godišnjicu od osnivanja Medicinskog fakulteta pri Sveučilištu u Mostaru. Posjetom ovoj ustanovi završena je dvodnevna posjeta Andreja Plenkovića našoj zemlji. Konferencija za medije na temu početak školske godine održana je danas u organizaciji Ministarstva obrazovanja, znanosti, kulture i sporta Hercegovačko-neretvanske županije. Medijima su se obratili ministar Rašid Hadžović, predsjednik sindikata učitelja Hercegovačko-neretvanske županije Slavko Lauš, te predsjednica sindikata srednjih škola Edina Čomić. Pored velikih poteškoća i pritisaka koji su postojali, u Hercegovačko-neretvanskom kantonu nova školska godina je počela u skladu sa zakonom. Ministar obrazovanja, nauke, kulture i sporta navedenog kantona, Rašid Hadžović, izrazio je zadovoljstvo zbog toga što je, za razliku od prethodnih godina, ova školska godina počela prvog ponedjeljka u mjesecu septembru. Na konferenciji su iznesene tačne informacije o broju upisanih učenika. U 50 osnovnih škola na području Hercegovačko-neretvanskog kantona upisano je ukupno 17.415 učenika, od čega je 1.901 učenik prvog razreda, dok prosjek učenika po razrednom odjeljenju iznosi 17. U srednjim školama situacija je sljedeća. U srednjim školama, kojih imamo 29, je u prvi razred upisano 1.811 učenika. Ukupan broj učenika je 7908 i prosjek je nekih 18 učenika po razredu. S tim da ovdje moramo da istaknemo da imamo od 1314 učenika na trogodišnjim zanimanjima i prosjek je taj nekih od
15,5 učenika po razredu. Ove godine niko od prosvjetnih radnika nije ostao bez posla jer su se, kako iz ministarstva kažu, potrudili da svi budu zbrinuti. Uspjeli smo da zbrinemo zaposlenike za kojima je prestala potreba u osnovnim školama u jednom veoma rekordnom roku i želio bih da se zahvalim našim svim onima koji su učestvovali u zbrinjavanju tih zaposlenika. Predsjednica kantonalnog odbora sindikata srednjeg i visokog obrazovanja Hercegovačko-neretvanskog kantona je također izrazila zadovoljstvo zbog zadržavanja radnih mjesta kod ljudi koji su radili na neodređen vremenski period. Prema njenim riječima, Hercegovačko-neretvanski kanton je najbolji u ovom segmentu. Uz veliku volju vlade i ministarstva smo uspjeli ove godine da prevaziđemo te probleme, tako da su radna mjesta zadržana kod ljudi koji su radili na neodređeno, a to je bio cilj ovoga što se radilo prethodnih dana. Ja s punim pravom, znajući kakva je situacija na drugim kantonima, mogu reći da je u ovom segmentu ovo najbolji kanton, jer se ovdje prije svega misli o radniku i da on zadrži svoje radno mjesto i ponekad se i krše ti pedagoški standardi zbog tog, ali smo možda po uređenosti i nedostatku nekih pravilnika lošiji od ostalih kantona. Tako da se nadam da ćemo u narednom periodu uspjeti i tu da izađemo na vrh. Predsjednik sindikata učitelja Hercegovačko-neretvanske županije iskoristio je priliku da zahvali svim kolegama koji su bili u povjerenstvu za zbrinjavanje tehnološkog viška jer su odgovorno uradili ovaj posao. Napravili smo jedan plan da se napravi dokumentacija bez koje ne može obrazovanje funkcionirati. Dogovor je do dana učitelja kad bude svečana proslava i ja se nadam da će biti napravljen kolektivni ugovor. Druga stvar, da se zakon koji je već tu, da se da u raspravu što hitnije i do nove godine, do polugodišta donese. I do kraja školske godine da se donesu pedagoški standardi. Ministar Hadžović je iskoristio priliku da najavi novi zakon o osnovnom obrazovanju koji će se naći u proceduri do kraja ovog mjeseca. On se nada da će određen broj pravilnika s novim zakonom u velikoj mjeri urediti trenutno stanje u obrazovanju. Jučer je svečano otvorena pučka kuhinja Fradida Kabuntića koja se nalazi u sklopu studentskog kompleksa Dompes, kuće kruha i duha, koje će biti utočište za studente slabijeg imovinskog statusa, te gdje će uskoro biti otvoren dom za studente i Međunarodni centar za dijalog. Detalji u nastavku. Studentski kompleks Dompes svečano je otvorio vrata pučke kuhinje Fradida Kabuntića povodom 100. obljetnice spašavanja djece od gladi i smrti. Riječ je o projektu kojeg su pokrenuli mostarski Franjevci, te koji je zamišljen kao kuća kruha i duha za studente slabijeg imovinskog statusa. Otvorenjem pučke kuhinje zvanično je počeo s radom ovaj studentski centar, gdje će u skorijoj budućnosti biti otvoreni i njegovi drugi ogranci. Mi smo kao provincija razmišljali što i kako s ovim prostorom. Odlučili smo vratiti se na izvoren, izgraditi kuću iz koje ćemo moći pomagati drugima. Zato smo odlučili podići studentski dom, pučku kuhinju, centar za dijalog. Dompes je izgrađen uz većinsku podršku hrvatske vlade i brojnih drugih donatora. Hrvatski premijer Andrej Plenković nazočio je otvorenju pučke kuhinje te je naglasio kako će hrvatska vlada nastaviti s potporom projektima u Bosni i Hercegovini. Ja vam samo želim reći da je vlada Republike Hrvatske, kao što sam puno puta kazao, i prijatelj i savjetnik Bosne i Hercegovine i da će svaki put kada to može podržati sve inicijative, a osobito one koje vode očuvanju identiteta i ravnopravnosti Hrvata kao konstitutivnog naroda u Bosni i Hercegovini. Gradonačelnik Mostara Ljubo Bešić istakao je kako će studentski centar Dompes biti od velikog značaja za Mostar te da će njegova namjena popraviti socijalnu sliku grada. Mi kao građani grada Mostara danas možda i nismo svjesni značaja koji će ovaj dom donijeti u budućnosti. On će sigurno donijeti neke novine u životu mladih ljudi, rekao bi, koji dolaze u ovaj grad po neka znanja, ali isto tako vi znate da crkva u svojoj nekakvoj djelatnosti ima onaj karitativni dio i sigurno da je vrlo važno da će tu biti pučka javna kuhinja koja će
pomoći onim najugroženijim obiteljima, tako da vjerujem da će i na ovaj način i socijalna slika u gradu Mostaru se bar za malo popraviti. Rektor sveučilišta u Mostaru Zoran Tomić smatra kako će ovaj studentski centar stvoriti uvjete za uspješnije studente i akademsku zajednicu, te da predstavlja inicijativu koja je veoma važna za razvoj boljeg društva. Poznato da je u gradu Mostaru, koji je primarno sveučilište, odnosno univerzitetski grad, i mislim da to grad nije prepoznao u onoj mjeri koliko to stvarno jesmo, ima manjak kapaciteta smještaja za studente. Uvjeti su jedan od čimbenika uspjeha kako studenata, tako akademske zajednice. S ovim domom dobivamo, ja bih rekao, nove uvjete, šire se kapaciteti, a to sve treba rezultirati jednom boljom izvrsnošću i oni koji studiraju i nas koji mi nudimo određeno obrazovanje i znanje. U skorijoj budućnosti planira se završetak svih radova te otvaranje doma za studente slabijeg imovinskog statusa, kao i Međunarodnog centra za dijalog. Na Mašinskom fakultetu Univerziteta Džemal Bjedić upriličena je dodjela certifikata prvoj generaciji studenata u Bosni i Hercegovini koji su se obučavali za upotrebu softvera ANSYS. ANSYS predstavlja vodeći svjetski program iz oblasti proračuna mašinskih dijelova i konstrukcija, a u Bosni i Hercegovini se do sada nije zvanično koristio u školovanju budućih inženjera. Kurs iz modernog softvera ANSYS daje olakšicu budućim inženjerima za rad, pružajući adekvatno znanje. U saradnji sa njemačkim GIZ-om i švedskom kompanijom Berdis, Mašinski i strojarski fakultet u Mostaru dobili su 20 studenata obučenih za ovaj program, što će im svakako pomoći u daljem radu i pronalasku posla. Ovaj dan je za nas izuzetno važan zato što imamo priliku da dodijelimo certifikate prvoj generaciji studenata koji su pohađali kurs iz modernog softvera pod nazivom ANSYS. I kroz ovo novo stečeno znanje oni stoje na raspolaganju privredi i nadamo se da će ista prepoznati svoj interes i dati priliku mladim ljudima. U prvoj fazi projekta Mašinski fakultet je dobio odgovarajuće softvere i svu potrebnu opremu za budući rad, kazao je dekan Mašinskog fakulteta. Obezbeđena je i sama održivost ovog projekta jer je paralelno sa grupom studenata održana i obuka nastavnog kadra Mašinskog fakulteta, što garantira kvalitetnije i efikasnije obrazovanje budućih polaznika. Kroz taj projekat Mašinski fakultet je dobio odgovarajuću softversku opremu, odgovarajuće licencirane softvere i adekvatnu računalsku opremu koja može da podrži ove softverske pakete. I kroz dosadašnje provođenje, kroz ovu prvu fazu ovoga projekta, grupa od 10 studenata Mašinskog fakulteta, znači mimo onog redovnog nastavnog procesa, bila u prilici da se obuči iz ovog jednog od softverskih paketa za analizu konstrukcija, proračun konstrukcija, broj 1, vjerovatno, znači jednog od najpoznatijih u svijetu. Fakultet strojarstva će od iduće godine uključiti u nastavu elemente ovoga paketa, kazao je prodekan strojarstva i računarstva. Mi ćemo od iduće godine, dakle, uključiti u nastavu elemente ovog programskog paketa, a asistenti koji su također završili ovu obuku će kroz tu nastavu, dakle, i kasnije kroz novi ciklus obuke obučavati novu generaciju studenata. Dodjela certifikata upriličena je za 10 studenata Mašinskog fakulteta, kao i za 10 studenata strojarstva. Studenti kažu kako su svoje znanje učenjem ovog programa znatno unaprijedili. Pored znanja koje smo stekli na samom fakultetu, ovo je svakako dodatno znanje koje će nam pomoći u zaposlenju, nadam se, u budućnosti. Svakako, ovo je velika prilika za mostarske inženjere da uz ovo obrazovanje istaknu svoju kvalitetu na tržištu rada. Sport. Mlada reprezentacija Bosne i Hercegovine u Crnoj Gori odigrala je prijateljsku utakmicu protiv Crne Gore. Nakon 8 odigranih kola u europskoj zoni kvalifikacija za svjetsko prvenstvo, Bosna i Hercegovina se nalazi u grupi 8 selekcija koje su za sada u baražu. Marko Ramljak nakon zadevite karijeru nastavlja u Zrinskom. Mlada reprezentacija Bosne i Hercegovine, igrači do 21. godine, odigrala je prijateljsku utakmicu protiv Crne Gore u Nikšiću.
Nakon susreta kvalifikacija protiv Rumunije, selektor Vinko Marinović je u ovom duelu koristio usluge 18 igrača. Utakmicu su počeli Trkulja, Čavar Čivić, Mihojević, Todorović, Radeljić, Šerbečić, Dujaković, Peco, Čataković i Andžušić, dok su priliku u nastavku dobili Muminović, Kadušić, Lončar, Menalov, Rešanović, Aganspahić i Kuzmanović. Utakmica je završila bez pobjednika 1-1, jedini gol za reprezentaciju Bosne i Hercegovine postigao Nikola Dujaković u 23. minuti utakmice. Narednu utakmicu u kvalifikacijama za Evropsko prvenstvo 2019. godine mlada reprezentacija Bosne i Hercegovine igra protiv Portugala 10. oktobra. Nakon kompletiranog 8. kola Evropske zone kvalifikacija za svjetsko prvenstvo, reprezentacija Bosne i Hercegovine se nalazi u društvu 8 selekcija koje u ovom trenutku mogu igrati baraž. To su za sada Portugal, Sjeverna Irska, Italija, Island, Slovačka, Švedska, Crna Gora i Bosna i Hercegovina. Iako Bosna i Hercegovina na ovoj tabeli ima 8 bodova kao i Wales, Bosna i Hercegovina je prva iznad crte zbog bolje gol razlike. Gledajući preostale grupe, za Bosnu i Hercegovinu su posebno zanimljive one D, E i F. Velšani koji su konkurenti Bosne i Hercegovine gostuju u Gruziji i igraju kući protiv Republike Irske. Veoma zanimljivo za reprezentaciju Bosne i Hercegovine je grupa E, u kojoj drugu poziciju trenutačno zauzima Crna Gora sa 10 bodova. U narednom kolu Crna Gora igra kući protiv Danske. Ukoliko tu ove dvije reprezentacije odigraju bez pobjednika, obe bi imale po 17 bodova, odnosno 11, koliko bi imala i Bosna i Hercegovina u slučaju pobjede protiv Belgije. Osim toga, zanimljiva je i grupa F. Tamo je trenutačno drugoplasirana Slovačka koja ima 15 bodova, a iza su Slovenija i Škotska sa po 14. Slovačka i Škotska u narednom kolu igraju međusobni duel i jasno je da će barem jedna od te dvije reprezentacije izgubiti bodove, dok Slovenija ima najteži mogući zadatak gosti na Wembleyu kod Engleske. Prijateljske utakmice nakon svjetskog prvenstva odlaze u zaborava. Od septembra naredne godine igraće se Liga nacija, potvrđeno je to iz UEFA. U Ligi nacija učešće će uzeti 55 selekcija koje će biti razvrstane u 4 lige. Prema trenutnoj UEFA-noj rang listi, Bosna i Hercegovina zauzima 19. mjesto te bi nastupala u Ligi B. Tamo se nalaze još selekcije Rusije, Sjeverne Irske, Slovačke, Švedske, Holandije, Ukrajine, Austrije, Turske, Republike Irske, Danske i Mađarske. U organizaciji Triatlon asocijacije Bosne i Hercegovine, iako sela Boračko jezero od 8. do 10. septembra, na Boračkom jezeru će se održati tradicionalna sportska manifestacija 14. po redu Međunarodni triatlon kup Kulin Ban Boračko jezero 2017. Na ovogodišnjem takmičenju očekuje se učešće oko 160 takmičara i takmičarki iz Norveške, Mađarske, Srbije, Crne Gore, Slovenije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Sprint triatlon će se održati u subotu 9. septembra na Boračkom jezeru sa početkom u 14 sati. Učesnici će prvo plivati 750 metara, sjedni na drugu stranu Boračkog jezera, nakon toga slijedi vožnja biciklom 20 km od Boračkog jezera do Glavatićeva i nazad, te utrka na 5 km oko Boračkog jezera. Košarkaši Zrinskog su 14. avgusta startali sa pripremama za novu sezonu. Igrački kadar se polako slaže. Nova lica su Marko Šutalo, Marko Ljuljić, Aleksandar Sokolović, Ivan Miličević te Marko Ramljak koji stiže iz Zagrebačke Cedevite. Ramljak je igrač visok 2 m 1 cm, a svoju karijeru je počeo u Posušju da bi 2010. godine prešao u Zadar gdje se zadržao 6 sezona. Prošlu prešao je u Cedevitu sa kojim je osvojio naslov prvaka Hrvatske. Što se tiče pripremnih utakmica, košarkaši Zrinskog će naredno odigrati protiv Alkara. Prethodno su protivnici bile ekipe Širokog i Mladosti iz Mrkonjić grada. Zbog pada temperature većina stanovništva neće imati izrazitih problema. U drugom dijelu dana opća slika će se djelimično pokvariti na sjeveru zemlje, a od meteoropatskih reakcija mogući su manji problemi sa snom, glavobolja te promjena raspoloženja. Slijedi vremenska prognoza. Jutros je u našem gradu u 9 sati izmjereno 19 stepeni Celzijusa. U Hercegovini je danas bilo sunčano, a u Bosni sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. U noći na četvrtak slabiji lokalni pljuskovi mogući su u krajini na sjevernim područjima Bosne. Vjetar slab do umjerene jačine zapadnog i jugozapadnog smjera. Najviša dnevna temperatura vazduha između 23 i 29 stepeni Celzijusa. Sutra se u Bosni i Hercegovini očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Prije podne kiša i pljuskovi očekuju se u krajini, zapadnim i sjevernim područjima Bosne. U drugoj polovini dana očekuju se lokalni pljuskovi i grmljavine. Vjetar umjerene jačine u većem dijelu zemlje jugo. U sjevernim područjima vjetar sjevernog i sjeveroistočnog smjera.
Najniža jutarnja temperatura zraka između 7 i 13, na jugu zemlje od 13 do 17. Najviša dnevna između 20 i 26, na jugu do 28 stepeni Celzijusa. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja još jednog izdanja Ritma dana. Mi vas pozivamo da budete s nama od 17 sati kada je City televizija domaćin naše regionalne emisije BH Veza, kao i 18 sati kada je u izdanju Ritam dana kao i svaki radni dan. Hvala vam na pažnji i doviđenja.